Katolici su i ove godine hodočastili Podmilačije kod Jajca, najstarije bosansko-hercegovačko svetište. Centralnu hodočasničku misu s molitvama za bolesnike predvodio je biskup Marko Semren. Teško je objasniti šta je to što danas osjećam, šta mi je u duši. U Podmilačije sam došao pješice i nije mi prvi put. Ovako svoje prisustvo misnom slavlju objašnjava Radoslav Antunović iz Slavonske Požege. Uvijek smo imali ljude koji su nam sponzorirali da jedan kombi ide uz nas, pa malo ljudi koji malo više ponesu uz nas se opet stave malo u taj kombi, ali ove godine eto nismo imali ništa, sve smo nosili na svojim leđima i opet smo izdržali. Vrbarski klanac sa dvije crkve na dvije uzvisine, veliki Božji hram na otvorenom i ove godine primio je u svoje okrilje više od 40.000 vjernika željnih utjehe i nade. Svoju sreću svako objašnjava na svoj način. Fino mi je, baš mi je ugodno i fino. Tu su sa kćeri i unučadi, zetovim i tako. Idemo na hodočašće u svečanom ruhu, što su nekad naše bake imale i mame. Pa to je vjera u Boga, u Isusa Krista, u Svetog Ivana Krstitelja. Hodočašće crkvi Svetog Ive u Podmilačiju, kažu, datira još iz 15. stoljeća i za dolazak na ovo mjesto vežu se mnoga čudotvorna iscjeljenja. Od ove godine za dijasporu i one koji o svetilištu žele da nauče više, pripremljen je i dokumentarni film.